U ovoj vrtlarici pogledajte kako nastaje glistinac, najbolje organsko gnojivo. Kalifornijske gliste, evo ih ovdje, male su sitne glistice koje u prirodi zapravo ne možemo naći, ali zato možemo pronaći mnogo materijala za pripremu kvalitetnog komposta. Evo, s ovim termometrom sada ću izmjeriti točnu temperaturu ovih svojih termohumaka. I na kraju pogledajte zašto glistinac zaslužuje epitet crnog zlata. U njemu više nema vidljivih dijelova kartona, niti slame, niti vrtnog tla, već čisti, čisti glistinac. Pojmovi selo i poljoprivreda, nekad nerazdvojni jedan od drugoga, u posljednje vrijeme kao da postaju stranci. Selo i dalje postoji, no poljoprivrede, barem u onom tradicijskom smislu, sve manje. Vidjeti krave kako slobodno pasu postala je prava rijetkost, pa se ja s pravom pitam odakle ću, ako mi zatreba sljedeće godine nabaviti običan stajski gnoj. U posljednjih nekoliko godina problem nabave stajskog gnoja postao je prilično ozbiljan za nas vrtlare i to vjerojatno iz razloga što sve manje ljudi na selima drže stoku, pa je stajski gnoj postao tako neprocjenjivo skup da zapravo dovodi u pitanje isplativost uzgoja vlastitog povrća i voća. Ja sam već odavno doskočila tom problemu i rješenje sam pronašla u proizvodnji vlastitog organskog gnojiva, odnosno glistinca. Imala sam jednu zgodnu malu nastambu za svoje kalifornijske gliste. Međutim, kako sam u međuvremenu povećala površinu svojih vrtova, povećala se i potreba za glistincem. Pa ću sada pripremiti još veću nastambu i donijeti nova legla kalifornijskih glista. U čemu je zapravo njihova kvaliteta u odnosu na drugi stajski gnoj? Po mom mišljenju, prva i najvažnija prednost je u tome što možemo kontrolirati čime hranimo kalifornijske gliste. Ako smo organski uzgajivači, onda je to vrlo važno. A druga je prednost u tome što je to vrlo, vrlo ekonomičan način da riješimo otpad iz svog vrta ili svoje kuhinje i da zapravo nemamo nikakvih troškova kada je u pitanju nabava organskog gnojiva. Kalifornijske gliste, evo ih ovdje, male su sitne glistice koje u prirodi zapravo ne možemo naći jer su nastale križanjem nekoliko različitih vrsta gujavica. To križanje dogodilo se sredinom prošlog stoljeća na Kalifornijskom sveučilištu, pa se zato popularno i nazivaju kalifornijske gliste. Ako ih pogledamo malo bolje i usporedimo sa običnim kišnim glistama, kakvih ima mnogo, mnogo u mom vrtu, vidjet ćemo da su one puno manje. Ali iako su tako malene, one su čak 3 puta produktivnije i 3 puta brže mogu razgraditi organsku tvar od običnih kišnih glista. I to je zapravo razlog zbog kojeg njih koristimo za proizvodnju glistinca. Sve što nam treba za proizvodnju glistinca, jedno dobro leglo koje moramo nabaviti od profesionalnih uzgajivača
i nekoliko različitih organskih materijala koje možemo skupiti sami. Jedan od njih je obična slama ili sjeno. Drugi važan sastojak je karton, razdijeljen na mnogo sitnih komadića. Treći materijal je suho lišće koje možemo skupiti u šumi. Također, vrlo je važno nabaviti i dobru vrtnu zemlju. I zadnja, ali ne manje važna komponenta, je stajski gnoj. Dakle, ipak je bitno, barem u početku formiranja jednog legla kalifornijskih glista, nabaviti i nešto malo kvalitetnog stajskog gnoja. Kad smo se to prikupili, možemo krenuti na posao. Kalifornijske gliste vole vlagu, pa prema tome i njihova nastamba, odnosno stelja koju pripremamo od suhih dijelova, mora biti prethodno dobro namočena. To vrijedi za suhi karton, ali i za druge materijale poput slame, sjena i suhoga lišća. Za nas vrtlare, vrt je mjesto sunca i širokog otvorenog prostora. No za gliste, bez obzira jesu li kišne ili kalifornijske, svjetlo ne znači ništa. One su stanovnici tla i ništa im nije draže nego uvući se što dublje u što tamniji i skriveniji dio vrta. Ili, u ovom slučaju, tamniji i skriveni dio drvenog sanduka u kojem će živjeti. Svjetlo im dakle nije bitno, ali im je zato vrlo, vrlo potrebna visoka vlaga. Pa ću ja zbog toga, nakon vrtne zemlje i ovog stajskog gnoja koji je već ovdje pripremljen, donijeti sav onaj vlažni materijal koji sam ostavila namakati preko noći. Mješavina vrtnog tla i stajskog gnoja prirodan je medij za boravak i hranjenje kalifornijskih glista, baš kao i za gliste koje žive u vrtu. No, kako ta mješavina može ponekad biti previše zbijena, u stelju za gliste dodajemo i druge materijale, kao što su namočeni dijelovi kartona, lišća, slame ili sjena. Naime, treba znati da u nastanku glistinca uz gliste sudjeluju drugi sitni organizmi, a posebno aerobne bakterije koje također razgrađuju organsku tvar. Zbog njih je također važno osigurati medij koji je prepun kisika i rastresit. Ovi mokri materijali pomoći će da stvorimo upravo takav dom. Miješanjem različitih materijala kisik dovodimo u sve dijelove stelje, čak i u one najdublje. Naravno, ti će se materijali s vremenom slegnuti, pa je stoga bitno da ih ne bude previše. Iskustvo je pokazalo da visina stelje, odnosno podloge u kojoj će gliste živjeti, ne bi trebala biti viša od 50 do 60 cm. U ovom trenutku stelja za kalifornijske gliste je optimalna kada je u pitanju odnos vode i zraka. Međutim, ukoliko dođe do isušivanja, jednostavno ćemo doći sa kanticom za zalijevanje i ponovno dodati vode. No, kako ovdje relativno često dodajemo vode, važno je da dno bude ocidito. Zato ja ispod ovog sloja stiropora kojeg sam dodala kao termičku izolaciju, imam na dnu ovog sanduka jedan rupičasti lim.
tako da u svakom trenutku višak vode može slobodno otjecati na dno, odnosno ispod sanduka. E sada, kada ovo sve spremno, napokon mogu donijeti i gliste. Legla kalifornijskih glista prodaju se obično u vrećama od 50, 100 ili 200 litara, pa odluka o kupnji ovisi o potrebama za proizvodnjom glistinca. Po mojoj procjeni, za prosječan obiteljski vrt već i jedna vreća od 100 litara može biti posve dovoljna. Kada je otvorimo, u njoj ćemo pronaći polurazgrađeni organski materijal sa tisućama kalifornijskih glista u svim fazama razvoja. U ovoj fazi nikakvog miješanja ili prevrtanja više nema. Naprotiv, vrlo je važno pažljivo rasporediti gliste po površini stelje, a one će se i onako same ubrzo povući prema dnu, što dalje od izvora svjetla. Eto ga, s ovim je ovaj veliki posao sada gotov i ja sad trebam ostaviti kalifornijske gliste otprilike pola sata ili sat da se udomače i da se spuste u dubinu. I već nakon toga mogu početi s prvim hranjenjem. Hranjenje glista jednostavan je posao na koji ne treba previše misliti. Svaki puta kada nam od ručka ostanu ostaci povrća, tjestenine ili riže, ili kada sakupimo vrećice od čaja i talog od kave, donijet ćemo ih do sanduka i jednostavno rasipati po površini podloge. Gliste vole sav kuhinski otpad, ali ne citruse ili luk. Također nije dobro ostavljati im niti kosti ili meso, jer oni tijekom razgradnje stvaraju neugodan miris. Naravno, imamo li potrebe za većom količinom glistinca, kuhinski otpad neće biti dovoljan. U tom slučaju sve biljke koje su završile svoju vegetaciju postaju hrana za kalifornijske gliste. To je isti onaj proces koji se prirodno zbiva u tlu našeg vrta kada kišne gliste, odnosno gujavice, dolaze iz dubine tla na površinu, uzimaju trulo lišće i plodove i prerađuju u glistinac. Naravno, truli ostaci očišćenja vrta ne moraju uvijek završiti u sanduku za gliste. Ponekad je takvog otpada jednostavno previše, pa ga bacam u takozvani pasivni komposter, gdje se ta biljna masa postupno razgrađuje i pretvara u kompost. To je relativno spor proces i može trajati godinu dana, čak i dvije, jer razgradnja se odvija bez naše pomoći, odnosno bez redovnog prozračivanja, preokretanja ili zalijevanja. Pa ipak, kompostirati se može i na taj način. Zahvaljujući redovnom korištenju komposta i glistinca, moj vrt u proljeće izgleda čarobno. Biljke rastu i bujaju, a rastu i korovi, pa se kompostište puni brže nego što se odvija proces razgradnje. To, srećom, nije nerješiv problem. Svatko od nas, sigurna sam, ima neko svoje omiljeno mjesto na kojem voli svakog jutra popiti kavu. A to su mjesta na kojima se dnevno može skupiti veoma ozbiljna količina taloga. Evo, pogledajte, ovdje u ovoj kanti nalazi se količina skupljena u samo jedan jedini dan. A taj talog, osim kao hranjivo, može biti i odličan aktivator kompostiranja. Upravo zato mislim da je šteta da kava iz bezbrojnih kafe barova umjesto na kompostištu završava na smeću.
Na sličan način završava, nažalost, i otpad iz mnogobrojnih restorana. Šteta, jer glistinac i kompost u suvremenom uzgoju zdrave hrane imaju status crnog zlata, a njihova cijena svakim danom sve više raste. Ne bih se čudila kada bi se u bližoj budućnosti na svjetskim burzama uz već postojeće pojavile i nove kategorije, glistinac i kompost, kao predmet globalne trgovine. Vrijednost komposta u vrtu neprocjenjiva je. Iako ne možda po količini hranjiva, koliko za popravljanje strukture tla i podizanje plodnosti. Prepun korisnih mikroorganizama, živ i aktivan, kompost je najbolji izvor hrane za vrtne biljke, pa ga i ja neprestano koristim u uzgoju voća i povrća. No ovaj puta kompost će mi poslužiti za jedan novi eksperiment. Eksperiment u kojem je bitan i položaj sunca. Uz pomoć kompasa provjeravam strane svijeta kako bih znala odrediti najbolju poziciju za formiranje takozvanih termohumaka. Jesen je i sunca nema mnogo, pa je svaka zraka ide kako dobro došla. Upravo zato svoje termohumke od komposta postavljam u smjeru sjever-jug, kako bih iskoristila bočno svjetlo i toplinu koja se rađa na istoku, a zalazi na zapadu. Na taj način humci će svojom dužom stranom uvijek biti primjerno ogrijani. No toplina će se stvarati i iznutra, aktivnim radom mikroorganizama koji tijekom procesa razgradnje organske tvari stvaraju toplinu. Zbog toga ove humke nazivam termohumcima. Poput neke vrste uzdignute gredice, ovi humci trebali bi upijati više topline od okolnog tla. Oni bi trebali preuzeti funkciju vodiča topline i pomoći mi u jesenskom uzgoju povrća. Baš kao što suhozid od kamena ili stare cigle akumulira toplinu tijekom dana, a otpušta je tijekom noći. Kako bih svoju teoriju provjerila i u praksi, sadim jesenske salate, otporne sorte koje mogu izdržati niske noćne temperature. Vjerujem kako to neće biti nikakav problem. Jednako tako, problem neće biti niti zadržavanje vode, jer kvalitetan kompost neka je vrsta biološke spužve i redovno ima idealan odnos vode i zraka, što mu omogućuje da vodu ne gubi, već da ju čuva tamo gdje je najpotrebnija, oko korijena biljaka. Evo, s ovim termometrom sada ću izmjeriti točnu temperaturu ovih svojih termohumaka. Evo, ona iznosi otprilike između 21 i 22 stupnja Celzijeva. Što je prilično dobro za ove jesenske salate. A sad ću izmjeriti temperaturu tla koja se nalazi evo pola metra dalje, pa da vidimo kakav će biti rezultat. Evo ga. 19, 18, 17, temperatura pada. Evo, temperatura je ovdje 16 stupnjeva Celzijevih, što znači da je razlika između tla i termohumka otprilike 5 ili 6 stupnjeva, što je prilično dobro za ovakve jesenske uvjete. Thank you.
4 mjeseca nakon prvog hranjenja, kalifornijske gliste već su trebale obaviti svoj posao. Trenutak je da provjerim u kojoj su fazi i jesu li već uspjele preraditi materijale iz svoje stelje. Na prvi pogled rekla bih da je ovo zreli glistinac i da je sada spreman za berbu, kako se to u vrtlarskom žargonu kaže. U njemu više nema vidljivih dijelova kartona, niti slame, niti vrtnog tla, već čisti, čisti glistinac. No da bih bila spremna da je upravo ovo pravi trenutak za seobu glista u ovaj drugi dio posude, moram prije toga provjeriti situaciju u donjim dijelovima. Donji dijelovi glistinca obično su oni na kojima kalifornijske gliste najprije talože svoj izmet, stvarajući tako same sebi prostor za daljnje hranjenje i razmnožavanje. A upravo taj izmet, ono je što vrtlar očekuje. To je najkvalitetniji organski gnoj, višestruko bogatiji makro i mikroelementima od bilo kojeg stajskog gnoja, u pravom smislu te riječi crno zlato. No, kako je on još prepun glista, treba prethodno pripremiti neku vrstu seobe. Zbog toga je drugi dio sanduka već ispunjen stajskim gnojem. I sada ga treba još samo dopuniti drugim materijalima, poput usitnjenog kartona, slame, sjena, suhoga lišća i naravno sa nešto vrtne zemlje kako bi se materijali što bolje međusobno povezali. Ovaj puta stelju pripremam na brži način, bez prethodnog namakanja. Iako je bolje ako imamo vremena pripremiti i namočiti sve suhe materijale preko noći. Na ovaj način stelja će biti optimalna za gliste tek nakon nekoliko dana. No ovaj puta nema razloga za žurbu. Sad kad sam stelju pripremila na isti način kao i prethodnu i kad sve dobro zalijem, svu ovu hranu, sve ove ostatke povrća preselit ću na novo mjesto. I na taj način privući ću gliste na seobu. One će napustiti stari dio i krenuti na novi u potrazi za hranom. Ta seoba po mojoj procjeni trajat će otprilike 10 dana, možda 2 tjedna. I nakon toga, kada posljednja glista napusti ovaj dio, glistinac će napokon biti spreman za upotrebu. Glistinac koji napuste gliste može se koristiti godinama. Ipak, kako bi zadržao maksimum svoje kvalitete, ne treba dopustiti da se osuši. Treba ga shvatiti kao živo, aktivno gnojivo u kojem žive milijuni mikroorganizama. Jer prestane li njihova aktivnost, prestaje razgradnja, a time nestaju i hranjiva za biljke. Uklanjanjem daske, odnosno granice koja razdvaja zreli glistinac od nove stelje, seoba napokon može početi. Dva tjedna kasnije, jednog prije podneva, dok sam uređivala dio cvjetnjaka, znala sam da je glistinac u mom drvenom sanduku spreman za korištenje i da ne moram po gnojivo za cvijeće odlaziti u vrtni centar. Moje gnojivo uvijek u blizini, spremno za upotrebu i tako reći besplatno,
i mogu ga, što je još bolje, upotrijebiti na mnogo različitih načina. Za trajnice kao što su ovi sedumi, koristit ću glistinac koji je razrijeđen. Da bih to postigla, ostavila sam ga još jučer, dakle 24 sata prije sadnje, u kanti s vodom. U tom vremenu on je ispustio sve ono najkvalitetnije u sebi, sav maksimum hranjivih elemenata i sada je ta voda blaga, ali hranjiva. Dakle, idealna za trajnice kao što su ove. Da sam koristila glistinac u onom krutom obliku kao što to radim kad sadim povrće, to bi onda bilo previše za ovakve biljke. Ovako mislim da će biti idealno.